Od početka 90. godina postoji nova vrsta ljudi među nama. Oni izgledaju kao mi, ponašaju se kao mi, ali s jednom bitnom razlikom. Oni posjeduju zapanjujuće sposobnosti. Ponekad u medijima možemo čuti nešto o njihovim poduhvatima. Vatrogasci dobivaju modernu opremu, gradi se novo krilo dječje bolnice, smijenjen je korumpirani direktor javnog poduzeća. Ovi heroji mogu sami podići školu i vrtić. Mogu preskočiti svaku birokratsku zapreku. Brži su od medija i snažniji od korporacija. Pred njima strahuju jednako gradonačelnici, premijeri i predsjednici. Tko zna, možda ste i vi baš jedan od tih sa supermoćima. Možda si i ti glasač na izborima.